Legendarni F-14 Tomcat jedan je od najpoznatijih zrakoplova ikad. Na američkim nosačima zrakoplova je služio 30 godina i bio simbol američke mornarice i njene dominacije u zraku, velikim dijelom zahvaljujući filmu Top Gun. Danas, 50 godina nakon prvog leta, je u službi samo u iranskom zrakoplovstvu i u slučaju sukoba u zraku iznad te zemlje predstavljat će najmoćniji zrakoplov koji ta zemlja ima. Stoga ćemo u današnjem videu kratko proći kroz njegove glavne značajke i istražiti kako je Iran održao svoju flotu F-14 u zraku. F-14 je razvijen u kratko vrijeme kao zamjena za F-4 Phantom II. Krajem 50. godina sovjetski bombarderi s krstarećim protubrodskim raketama su predstavljali potencijalan problem za američke nosače zrakoplova, budući da su ih mogli lansirati izvan efektivnog dometa protuzračne obrane i prije nego što bi ih fantomi mogli presresti. Stoga se krenulo u razvoj zrakoplova koji ima dovoljan plafon leta, brzinu, dolet, radar te mogućnost nošenja dalekometnih raketa kako bi mogli presresti i oboriti takve bombardere na velikom dometu prije nego što postanu prijetnja za nosač zrakoplova. Prvi pokušaj je bio neuspješan. Douglas F-6D Missileer je bio podzvučni zrakoplov potpuno neiskoristiv za zračnu borbu, osim za ispaljivanje raketa s velike udaljenosti. Stoga je zrakoplov otkazan prije izgradnje prototipa. Drugi pokušaj je došao tek nešto dalje. Ministar obrane McNamara ima običaj upućivati američke zračne snage i mornaricu da koriste iste zrakoplove kao mjeru štednje. Tako je mornarica upućena da prilagodi F-111 Aardvark kao F-111B. Nakon 7 prototipova bilo je jasno da zrakoplov dug i širok 21 metar te težak 36 tona nije moguće koristiti s nosača zrakoplova. Također, u Vijetnamskom ratu je otkriveno da Phantom nije dovoljno okretan za borbu sa sovjetskim lovcima tog doba, što je i dalje bio moguć scenarij za koji je zrakoplov trebao biti spreman. Treći pokušaj nam je dao F-14 Tomcat. Razvijen je u kratko vrijeme od strane kompanije Grumman krajem 60-ih s prvim letom 1970. godine, a u borbenu službu je prvi put raspoređen 74. godine. Kao Fleet Defender, branitelj flote, neke njegove karakteristike su i danas nenadmašne. Dug 19,1 metar, širok 19,5 metara, bio je manji od F-111B, iako i dalje težak impresivnih 27,5 tona. Njegov rep je bio velik gotovo kao krilo manjih zrakoplova poput F-5, koji Iran također posjeduje. Plafon leta je bio preko 16 km, najveća brzina 2,3 maha ili 2500 km na sat, a dolet 3000 km. Krila F-14 su tajna koja mu daje mogućnost da funkcionira u dvostrukoj ulozi kao lovac za zračnu premoć i kao dalekometni presretač. Krila su promjenjive geometrije, što znači da se mogu izvući kad je potreban najveći uzgon pri manjim brzinama ili oštrim manevrima, ili ovući kad su u pitanju nadzvučne operacije i dodatni otpor zraka je nepoželjan. Zrakoplovi poput MiG-23 su također posjedovali slična krila. Zrakoplov je mogao letjeti čak i s jednim uvučenim i jednim izvučenim krilom. Od ovog koncepta se u međuvremenu odustalo, zato što su digitalne simulacije omogućile da se pronađe optimalan oblik krila koji omogućuje bolje performanse na različitim brzinama, čime se iz zrakoplova može izbaciti teška i kompleksna hidraulika, što samo po sebi omogućuje veće performanse. Usisnici za zrak su također bili promjenjive geometrije da se prilagode različitim brzinama i visini leta. Zrakoplov ima 2 člana posade, pilota i radarskog operatera. Radari su u 60. i 70. bili analogni i manje automatizirani nego danas, pa se smatralo nužnim imati posebnu osobu za tu ulogu. Njegov radar AVG-9 je bio neprikosnoven za svoje vrijeme. Imao je promjer od 91 cm, a za usporedbu radar u F-16 ima promjer od 60 cm. To znači da F-16 ima površinu radara od 0,28 metara kvadratnih, a F-14 0,65 metara kvadratnih, više nego dvostruko veću. Najveća snaga je bila 10 kW, što je bilo 3 put više od F-16 i dvostruko više od F-15 u to doba. Današnji moderni AESA radari u F-16 imaju takvu snagu iz manje antene uz bolji domet, rezoluciju i naročito filtraciju smetnji s tla, što je slabost ovog sustava. No u 70. i 80. godinama ovo je bio najbolji radar koji se mogao staviti na jedan lovac. Domet je bio 250 ili više kilometara, a radar je mogao pratiti do 24 mete odjednom u track while scan modu i navoditi do 6 raketa istovremeno. Kokpit je pružao odličnu vidljivost na sve strane. Što se naoružanja tiče, prve verzije su nosile rane rakete Sidewinder, Sparrow i Phoenix. AIM-54 Phoenix
zaslužuje da ju se posebno pogleda. Radi se o raketi izuzetnog dometa od najviše 200 km, koja je u verziji C hipersonična, budući da nakratko postiže brzinu od 5 mahova. Njena putanja je gotovo balistička, budući da koristi inicijalni potisak da bi se popela na veću visinu i onda obrušila na metu, što omogućava bolje očuvanje brzine u završnoj fazi. Kad ugrađeni radar preuzima navođenje oko 18 km od mete i detonira bojnu glavu od 60 kg eksploziva. Ukupna težina rakete je oko 450 kg. Kompleksan dio za održavanje je bilo hlađenje, koje je zahtijevalo posebne kemikalije koje su imale kratak rok trajanja. Dodatno hlađenje je bilo potrebno zbog ogromnih temperatura koje se razvijaju zbog trenja pri hipersoničnim brzinama. Osim otkazanog F-111B, Tomcat je jedini zrakoplov koji je nosio tu raketu. Standardno je nosio uz 2 rakete Sidewinder i 3 rakete Sparrow, te 2 vanjska tanka za gorivo. Bilo je moguće nositi i 6 u konfiguraciji koju su piloti zvali Alamo, ali to se u praksi nije nikad koristilo zato što ako rakete ne bi bile lansirane, zrakoplov bi bio pretežak za slijetanje i rakete bi se morale bacati u more. F-14 je inače često morao puštati višak goriva u more, budući da je i to smetalo slijetanju na nosač zrakoplova. Phoenix su Amerikanci koristili samo 2 puta u borbi i oba puta meta nije bila pogođena, dok su Iranci bili uspješniji. Više o tome kasnije. Zrakoplov je naravno imao i svojih nedostataka. Najveći su bili motori u ranim verzijama. TF-30 je bio prenesen sa F-111 da se uštedi na vremenu, no u službi se pokazao kao preslab i nepouzdan. Tomcat je stoga bio težak zrakoplov za polijetanje i slijetanje na nosač. TF-30 je pri naglim promjenama brzine bio sklon zastoju kompresora, što bi ugasilo jedan motor i izazvalo nekontrolirano vrtenje, iz kojeg se bilo iznimno teško ili nemoguće izvući, kao što je prikazano u filmu Top Gun. Isto se znalo događati pri poljetanju. Možda najpoznatija nesreća je ona kad je pilotkinja Cara Houtgreen, prva žena koja je upravljala tim zrakoplovom, doživjela zastoj kompresora jednog motora pri slijetanju, što je izazvalo rotiranje zrakoplova. Kopilot je uključio katapultiranje i izletio je horizontalno, dok je Cara katapultirana 0,4 sekunde kasnije u površinu mora, što nije preživjela. U drugu verziju F-14B 1987. godine su ugrađeni motori F-110G400, koji su davali veći potisak, trošili manje goriva te bili pouzdaniji. Maksimalna brzina je ostala ista, no zrakoplov je prešao s omjera potiska i težine od 0,56 s ranijim motorima TF-30 na 0,85 pri punoj borbenoj težini. Te je s manje goriva imao omjer bolji od 1:1, što mu je omogućavalo da leti okomito uvis. Brzina penjanja je također poboljšana za 60% na 250 metara u sekundi. Svoje borbeno krštenje F-14 imao 1981. godine u zaljevu Sidra u Libiji. 2 Suhoja 22 su se zaletjela na 2 Tomcata i na 300 metara udaljenosti jedan je lansirao raketu Vimpel K-13, sovjetsku kopiju Sidewindera na toplinsko navođenje na Tomcat. To je bio blesav potez, zato što ta raketa nije mogla zahvatiti metu s te udaljenosti iz prednje strane, već je morala biti lansirana sa stražnje strane zrakoplova da bi se mogla navoditi na toplinu motora. Tomcati su se brzo okrenuli, zauzeli pozicije s leđa i srušili Suhoje raketama Sidewinder. 1989. godine se ponovila slična situacija, gdje su 2 Tomcata oborila 2 lovca MiG-23 u istom zaljevu. Libijski lovci su se zaletjeli na američku patrolu i iako nisu pucali prvi, njihovo agresivno presretanje je uvjerilo pilote da se nalaze pod napadom, te jedan srušen raketom Sparrow, a jedan Sidewinderom. 1991. godine tijekom pustinske oluje Tomcati su pružali podršku i patrolirali nebom iznad Crvenog mora, no ne iznad Iraka. Zbog starijeg sustava raspoznavanja, tu zadaću su iznad Iraka obavljali F-15 koji su imali moderniji sustav. To je bilo važno kako bi se izbjegla prijateljska paljba u situaciji gdje u zračnom prostoru istovremeno djeluje stotine zrakoplova. Također, njihov moćan radar je bio vrlo vidljiv iračkim zrakoplovima, koji su bježali čim bi detektirali da ih Tomcat prati. Ipak, jedan F-14 je oboren raketom S-75, a jedan je oborio helikopter Mi-8 raketom Sidewinder. Tih 5 letjelica je bilo sve što su Tomcati oborili u svojoj službi u SAD-u. Do kraja karijere sudjelovali su u bombardiranjima u BiH, Srbiji, Kosovu te Afganistanu i Iraku u Drugom zaljevskom ratu, no bez zračnih bitki. 1991. godine u službu je ušla treća verzija, F-14D.
Motori su ostali isti kao na verziji B, ali radar je nadograđen na APG-71 te je nadograđena i kompletna elektronika. Tijekom 90-ih na zrakoplov je ugrađena gondola za ciljanje Lantirn, koja je omogućavala bacanje običnih i laserski navođenih bombi, a kasnije i JDAM GPS navođenih bombi. Time je Tomcat pred kraj svoje karijere postao pravi višenamjenski lovac. No zbog svoje kompleksnosti i cijene, vrijeme mu je lagano isticalo. FA-18 Hornet je ranije uveden kao jeftiniji jurišnik da zamijeni A4 Skyhawk, A6 Intruder, A7 Corsair i F4 Phantom i nadopuni F14 u službi. Odlučeno je da se taj zrakoplov poveća za 30% u verziji Super Hornet i da kao srednje velik višenamjenski lovac preuzme uloge svih prethodno nabrojanih lovaca, uključujući F14. Američki nosači su tim potezom izgubili mogućnost obrane na velikim udaljenostima, no sa završetkom hladnog rata i smanjivanjem obrambenog proračuna to nije bilo presudno. Super Hornet je dobar lovac, ali nema domet u patroli kao F14, što znači da su često korištena dva kako bi drugi kroz buddy refueling sustav napunio prvi gorivom. To je nabilo više sati leta od planiranog i uzrokovalo potrebu da se ubrza proizvodnja novih zrakoplova da zamijeni one kojima su istekli resursi. Tek u posljednje vrijeme vidimo povratak mogućnosti dalekometnog naoružanja zrak-zrak kroz raketu AIM-174, varijantu rakete SM-6 bez raketnog boostera u prvoj fazi. No, tu raketu može nositi Super Hornet, ali ne i Stealth F-35, što opet postavlja svoj set problema pred američku mornaricu. Također, uvođenjem dronova i potrebe da posebna osoba koordinira njihovo djelovanje, opet se vraća potreba za dva člana posade, što je Tomcat imao od početka. To su sve argumenti koji bi trebali opravdati ostanak Tomcata u službi, barem od strane nostalgičara za ovim, ako ništa drugo, predivnim zrakoplovom. No politika i štednja su rekli svoje i zrakoplov je 2006. godine poletio posljednji put s nosača USS Theodore Roosevelt. Ukupno je proizvedeno 712 zrakoplova, najviše varijante A, koja je kasnije nadograđivana u službi. Osim SAD-a, još je samo jedna država koristila i još uvijek koristi Tomcata, a to je Iran. Iran su zabrinjavali lovci MiG-25 koji tadašnja flota koja se sastojala od F-5 Tiger Sharka i F-4 Phantoma nije mogla presresti. Te je šah Mohamed Reza Pahlavi, inače pilot u mlađim danima, odlučio nadograditi svoje zrakoplove da odgovori na tu novu prijetnju. Iran je smatran pouzdanim saveznikom SAD-a i predsjednik Nixon je šahu dao pristup svim najnovijim zrakoplovima. Brzo je postalo jasno da se izbor najboljeg svodi na F-14 i F-15. U demonstraciji 1973. godine očekivalo se da će F-15 pobijediti, budući da je F-14 u to doba imao svoje početne, slabije motore, te je F-15 imao bolje kinetičke osobine. No posada F-14 je bila lukava. Turirali su motore na tlu kako bi smanjili količinu goriva. Poletjeli su sa samo 1200 kg goriva, osminu nominalnog kapaciteta, čime su se donekle izjednačili u performansama s F-15. F-15 imao impresivnu demonstraciju, okomito uzlijetanje, Immelman te krug od 360 stupnjeva uz opterećenje od 7G, dok je posada F-14 raširila svoja krila, uključila dodatno izgaranje i izvela taj isti krug uz opterećenje od 8,5G. Onda su izveli lažno slijetanje, taman kad su kotači dotaknuli tlo, usmjerili su zrakoplov okomito uvis, što su mogli samo zato što su bili gotovo bez goriva. Onda su izveli slijetanje kao na nosač i uspjeli se zaustaviti u samo 350 metara. Šah je bio impresioniran i više uopće nije gledao F-15. 1974. je naručio 30 komada, što je ubrzo povećano na 80, uz 712 raketa Phoenix i rezervne dijelove i održavanje za 10 godina uz trening pilota u SAD-u. 79 zrakoplova je isporučeno od 76. do 79. kad je izbila Iranska revolucija, uz opsadu američke ambasade u Teheranu. Ako želite saznati kako se spašavanje taoca nije dogodilo, pogledajte film Argo koji je dobio i Oscara. Američki serviseri su sabotirali Tomcate i Phoenixe koji su mogli prije nego što su izašli iz Irana, iako se čini da to nije dugoročno spriječilo Irance da ih koriste. Piloti i ostalo osoblje su inicijalno bačeni u zatvor zato što nisu smatrani pouzdanima od strane novog režima. Kad je 1980. krenuo Iransko-Irački rat, Ajatolah Khomeini je shvatio da nema šanse oduprijeti se Iraku bez tih pilota.
vraćeni su na dužnost i Tomcati su poletjeli u obranu svoje države. Stekli su legendaran status, budući da su bili ključni u potiskivanju iračkih zračnih snaga, naročito u prvoj fazi rata. Njihov moćan radar i dalekometne rakete su obarali iračke MiG-ove 21, 23 i 25 te Mirage F1 na velikim udaljenostima, obično na 20 do 60 km na kojima je tu raketu bilo teško izbjeći. Gubici su uslijedili kad su potrošene zalihe raketa Phoenix i kad su irački zrakoplovi počeli koristiti taktike sklapanja zamki za F-14. Tomcati su i dalje bili upotrebljivi kao neka vrsta avaksa, gdje su svojim radarom skenirali nebo i usmjeravali ostale zrakoplove. Iranski piloti su rekli da kad lete iznad Perzijskog zaljeva mogu pratiti iračke zrakoplove sve do Bagdada. Osim velikog dometa, mogli su dugo ostati u zraku zahvaljujući podršci Boeingovih tankera, koje je Iran također posjedovao. Ubrzo, irački zrakoplovi su se povlačili čim su detektirali radar s Tomcata, koji se mogao detektirati na velikoj udaljenosti zbog svoje snage. Njihovo prisustvo imalo velik utjecaj na moral iranskih snaga, naročito na pilote zrakoplova F-4 i F-5, koji su trpjeli velike gubitke u ratu. Poznata su dva slučaja kad je oboreno više zrakoplova jednom raketom Phoenix. U jednom slučaju 2 zrakoplova u bliskoj formaciji, a u drugoj 3, što nije nemoguće zbog ogromne bojne glave na Phoenixu. U jednom intervjuu iranski pilot govori kako je lansirao raketu na metu udaljenu 50 km izvan horizonta i gledao kako nestaje s radara, te si je upisao zračnu pobjedu. Kasnije, kad je sletio, s tla je došla informacija da je tom raketom srušio čak 3 iračka zrakoplova odjednom. Kako je rat odmicao i Phoenixa je bilo sve manje, korištene su rakete Hawk, inače zemlja-zrak. Starije rakete Sidewinder i Sparrow nisu bile kompatibilne s Tomcatom, a nove verzije raketa Sidewinder i Sparrow nisu stigle biti isporučene prije nego što je izbila Iranska revolucija. Pokušaji da se sovjetske rakete integriraju nisu uspjele. Iranski piloti tvrde da su prvi put koristili Tomcat u ulozi bombardera, puno prije Amerikanaca. Poznata je priča iranskog pilota Feridouna Ali Mazarandija, koji je letio iznad naftnih nalazišta Novruz u misiji patrole zbog zaštite iranskih tankera. Odjednom se na radaru pojavilo 5 iračkih zrakoplova, Mirage F1, u jurišu prema iranskim brodovima. Mazandarani se okrenuo prema njima, no kad je pritisnuo dugme za pripremu raketa, sustav je izbacio grešku. Što god je pokušao, nije mogao lansirati svoje rakete. No isto tako nije mogao niti ostaviti stotine iranskih mornara na nemilost iračkih zrakoplova. Sklopio je krila na svom Tomcatu, rekao radarskom operateru da bude spreman na katapultiranje ako budu pogođeni i sjurio se na iračku formaciju, usput izbjegavajući 6 raketa Matra koje su Miraži lansirali na njega. Ušao je među iračke zrakoplove i pokušao ih oboriti topom Vulkan, dok je radarski operater pratio situaciju iza njihovih leđa i javljao pilotu kad se mora izmicati. Tomcat je bio analogni zrakoplov, bez digitalnih ograničenja koja čuvaju zrakoplovi pilota da ne uđu u situacije iz kojih se ne mogu izvući. Mazandarani je otklopio krila i izvodio manevre na rubu onog što su zrakoplov i on mogli podnijeti, kako ne bi dali priliku iračkim zrakoplovima da ga obore topovima ili raketama na toplinsko navođenje. Na posljedku, iako nije oborio nijedan irački zrakoplov, u tim manevrima jedan je udario u površinu mora i odlučili su se povući, kao i on. Preko radija je saznao da je i drugi Mirage udario u površinu mora. Kad je sletio u bazu, instrumenti su pokazivali da je opteretio zrakoplov silama od 11,5 G. Njegovo G odijelo je bilo probušeno, kaciga je napukla od udaraca u kokpit, iza rata je morao ići na 2 operacije koljena, a njegov radarski operater je 6 mjeseci nosio šancov ovratnik. Zrakoplov je nakon takvog leta morao ići na detaljan pregled i otkriveno je 19 fraktura u konstrukciji, što je rezultiralo s 2 godine popravaka. No i on i kopilot su preživjeli. Drugom prilikom je ušao u borbu s 13 iračkih zrakoplova kako bi spriječio da napadnu konvoj od 20 tankera koji su izvozili mjesečnu proizvodnju nafte u cijelom Iranu. Zanimljiva je i priča jednog iranskog pilota koji se vraćao u bazu po mraku, te odjednom uočio drugi Tomcat 200 metara ispred sebe, kako leti naopačke i približava se pisti. Dozvao ga je na radiju i rekao mu da se ispravi, što je on odmah i učinio. Iako neobična, ova priča pokazuje što se može dogoditi u stresu rata i umoru nakon misija koje traju po 8, 9 ili više sati.
Tomcati su tijekom rata prema iranskim tvrdnjama oborili 160 iračkih zrakoplova, no samo 55 je potvrđeno s iračkim i nezavisnim izvorima. Točna brojka izgubljenih zrakoplova nije poznata, no smatra se da ih je u borbama i uslijed nesreće izgubljeno oko 16, iako Iran tvrdi da je u borbenim operacijama izgubljeno samo 5. Ako ćemo vjerovati Irancima, onda je omjer oborenih zrakoplova oko 1:30, a ako ćemo uzeti potvrđene borbene brojke, onda je to još uvijek dobrih 1:5. Istina je možda negdje između. Svakako 1:1, Tomcati su bili najbolji zrakoplovi u tom sukobu i održali su Iran u zračnom ratu čak i nakon što je Irak počeo koristiti moderne francuske Mirage F1 s raketama Super Matra, koji su bili najveća prijetnja za Tomcate. U opis videa ću staviti nekoliko modernih intervjua s iranskim pilotima iz kojih sam izvukao ove priče. Najpoznatiji iranski asevi su bili Jalil Zandi i Fazlah Javidnija s 11 pobjeda i Fereidun Ali Mazandarani s 9 zračnih pobjeda. Prema iranskim podacima, ukupno je 11 pilota Tomcata postiglo 5 ili više zračnih pobjeda, što im daje status asa. Naravno, sve ove priče nisu potvrđene i moguća su iranska propaganda. No u svemu tome mora postojati zrno istine, zato što je činjenica da Iran nikad nije izgubio kontrolu nad svojim nebom. Bez obzira na to što je bio pod sankcijama, a dotle je Irak otvoreno uvozio nove zrakoplove iz Sovjetskog saveza i iz Francuske, dežurne države koja će vam prodati zapadnu tehnologiju kad nitko drugi neće. 2 pilota su sa svojim zrakoplovima prebjegla u Irak, a nije poznato da li je koji isporučen Sovjetskom savezu, zašto postoje spekulacije, ali bez konkretnih dokaza. Brojka operativnih zrakoplova je padala tijekom rata, tako da je procjena da je u 6. godini rata bilo aktivno oko 30 zrakoplova. Kriza zbog nedostatka rezervnih dijelova i oružja je postajala sve akutnija kako je rat išao dalje. Na primjer, nisam našao točan podatak za Tomcata, ali jesam za F-16, kojem recimo radar prosječno traje 102 sata prije kvara, na uzorku od 66.000 sati leta. Bez rezervnih dijelova vrlo je teško čuvati takve zrakoplove operativnima. Navodno su pre kraj rata iranski piloti često polijetali s neispravnim radarom, pa su oni s ispravnim navodili ostale zrakoplove koji su koristili svoje topove i rakete Hawk za obaranje iračkih zrakoplova. Dio dijelova je nabavljen preko Izraela, koji je aktivno surađivao s Iranom u ovom razdoblju, a dio od SAD-a tijekom afere Iran-Contra tijekom mandata Ronalda Reagana. Nakon toga preostale su im samo ilegalne metode koje se koriste i danas. Ispočetka su iranski agenti legalno kupovali dijelove po Americi te i s krivim carinskim deklaracijama slali preko trećih država u Iran. Amerikanci su bili toliko nepažljivi da su dijelove s rashodovanih Tomcata čak i legalno prodavali kao vojne viškove, dok iz CIA nisu shvatili što se događa i prekinuli to. 2 Tomcata koji su rashodovani u 80-ima su pronađeni na jednoj farmi, gdje su završili nakon što su prodani za razrezivanje u staro željezo. A nakon toga su vjerojatno svi dijelovi osim osnovne konstrukcije završili u Iranu. Iranu je trebalo sve, od letnih površina, specifičnih vijaka, do elektronike i dijelova usisnika i stajnog trapa. Nije poznato koliko zrakoplova je danas u letnom stanju. Od 60-ak koji su preživjeli rat, smatra se da je oko 40 upotrebljivo, a od toga oko pola u borbenom stanju, dok ostali služe za trening, budući da nema ispravan radar ili ostalu elektroniku. Naravno, to su sve procjene i moguće da ih ima i manje. No svakako znamo da ih je određen broj u letnom stanju, zato što ih vidimo na zračnim priredbama ili kako prate Putinov zrakoplov u formaciji s ruskim Su-35. Iran je u međuvremenu pokušao prijeći na svoju proizvodnju dijelova, stoga su ti zrakoplovi u letnom stanju verzije F-14AM, koji sadrže kombinaciju starih američkih dijelova i novoproizvedenih iranskih, koji su obično jednostavniji od originalnih, primjerice u stajnom trapu. 2013. godine je pokazana i raketa Fakur 90, koja izvana izgleda identično Feniksu. Puno je nagađanja da li se radi o trupu Feniksa s elektronikom Hawka i da li je domet iranske verzije isti kao američki, no u javnom prostoru nema preciznih informacija, već samo nagađanje. U floti, koja sadrži MiG-ove 29 iz 90-ih, te F-4 Fantome i F-5 Tiger Sharke, stari 60 godina. Funkcionalni Tomcat je i dalje impresivno oružje. Radi se o lovcu izvrsnih kinetičkih performansi, s radarom koji ne bi trebao imati problema s detekcijom drugih zrakoplova 4. generacije poput F-15 i F-16,
koje onda može i obarati s velikog dometa. No s druge strane, radi se o 50 godina staroj tehnologiji, koja je sigurno ranjiva na elektronsko ometanje, zbog čega je zrakoplov potencijalno neiskoristiv protiv modernih zrakoplova, čak i onih koji nemaju smanjenu vidljivost prema radaru. Elektronsko ometanje modernih protivnika bi mu vjerojatno zakočilo radar, a čak i da uspije lansirati rakete, vjerojatno i njihovo aktivno navođenje otežano ili onemogućeno. No čak i u tom slučaju, Tomcat je još uvijek najbolji zrakoplov koji Iran ima i bilo kakav plan za operacije iznad Irana mora uzeti u obzir da postoji mogućnost da ga presretne iranski Top Gun. To bi bilo to za današnji video. Ako vam se svidio, udarite like i pretplatite se ako već niste. Nadam se da se uskoro opet vidimo.